U Hercegovini stanje još uvijek nije stabilizirano. Najlošija je situacija u općinama Jablanica i Konjic, gdje je selo Hotovlje potpuno odsječeno. Na širem području Mostara poplavljeno je mjesto Blagaj. O detaljima za ovo kanal govori Majda Kovač iz Federalne uprave civilne zaštite. Snabdjevanje električnom energijom trenutno je u prekidu od naselja Svijenča prema Ljutoj i od naselja Dindol prema naselju Hotovlje. Na terenu su radnici Elektroprivrede koji rade na otklanjanju posljedica. Vodosnabdjevanje je redovno i preporučuje se stanovništvu općine Konjic prokuhavanje vode za piće. U općini Jablanica od ranih jutarnjih sati uz pomoć raspoložive mehanizacije i dalje se vrši čišćenje lokalnih puteva na cijelom području općine Jablanica. Još uvijek je neprohodan lokalni put za naselje Tretište u mjesnoj zajednici Glogošnica, gdje je došlo do uništenja puta u dužini od nekih 30 metara. Situacija se polako stabilizira i na ovoj općini.